Veliki broj vas želi izgledati mlađe, a vi to itekako možete, samo ne znate kako to zapravo napraviti. Daleko najjači alat da vi izgledate puno mlađe na dugi vremenski period biti će prehrana i specijalno režimi prehrane koji vama omogućuju dakle vidljivo pomlađivanje. I zato ću vam danas preporučiti najzdraviji režim prehrane poznat čovječanstvu. Ja ga osobno prakticiram zadnjih 10 godina i preporučujem svim mojim pacijentima iz smisla liječenja i prevencije velikog broja bolesti je nešto što se naziva isprekidani post ili povremeni post, ili rekli bismo verzija na engleskom će biti intermittent fasting. Većina osoba kada su u fazi posta osjećaju puno više energije. Najveći razlog tome je jer tijelo radi na masnim naslagama, a ne na hrani koju jedete. Veliku ulogu u ovoj situaciji ima i povećana razina adrenalina u tijelu. On se povećava da bi naše tijelo više koristilo ketone za normalni metabolizam. Povećavanje adrenalina povećava rad metabolizma, što je jako bitno za naše zdravlje. I kada govorimo o vidljivom pomlađivanju, ključno je za riječi. Na našemu tijelu sve ove vidljive znakove starenja, recimo na koži, uzrokuje, rekli smo, silna oštećenja sa načinom života dugi vremenski period. I mi, nikada nismo došli u fazu našeg organizma da funkcionira, da počne deaktivirati te oštećene stanice tijela. To ćete mi lakše shvatiti kao da vi desetljećima, specijalno na vašoj koži ili na bilo kojem drugom organu, skuplja trošne stare stanice. Jer svaka naša stanica koju mi u našem tijelu imamo, ona ima fazu života. Dakle, ona nastane, raste i odumire i tako ide cijeli naš život. I sve što se više tih stanica trošnih starih talože, tako isto na našoj koži, dugog niza godina uzrokuju vidljive znakove starenja. Suhu kožu, bore i sve one situacije koje vidite kako želite izbjeći. Ali naše tijelo nikada neće doći u stanje da počne čistiti te nakupljene stare trošne stanice, jer mi nismo doveli tijelo u tu perspektivu da on to počne rješavati, jer tu nam veliku ulogu igra svakodnevni post. Redovito minimalno 16 do 18 sati postite od hrane, a sa vremena na vrijeme vi možete post povećati na 24, čak 36, čak i 48 sati. Vi kada vaše tijelo naviknete na redoviti post, post je jedan od najboljih načina vidljivog pomlađivanja. Možemo reći, jako je bitno napomenuti da za vrijeme posta vam značajno raste ljudski hormon rasta. Kao što ime govori, ljudski hormon rasta igra veliku ulogu kod djece i tinejdžera. Na najvišoj razini je sa 16 do 17 godina i onda postupno počinje opadati. Sa manje hormona rasta u tijelu, a što je vjerojatno slučaj kod vas, imate više masnih naslaga, manje mišićne mase i imate veći rizik od nastanka osteoporoze, drugih bolesti kostiju, a što je još bitno za reći. Vi kada u vašemu tijelu imate značajno niske razine, ovoga ljudskog hormona rasta, vi ćete izgledati puno stariji. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Ključ vašeg pomlađivanja biti će pojačavanje učinka i razine koncentracije u tijelu ljudskog hormona rasta. Ako ste me lijepo saslušali, on je najveći sa 16-17 godina jer je potreban za rast, ali sa 50 i 60 godina on značajno opada. I nema boljeg načina da vi aktivirate ljudski hormon rasta koji će vas pomladiti vidljivo u vašoj koži i vašem tijelu nego redoviti post od hrane. Za vrijeme posta ovaj hormon raste u tijelu i dobivate njegove blagodati. On stabilizira šećer u krvi, sagorijeva brže masne naslage, imat ćete više mišića i puno ostalih zdravstvenih blagodati. A jedan od najbitnijih je upravo zaustavljanje vidljivih znakova starenja. Ono što mi danas moramo znati, prevedeno znači da vas čini puno mlađima, što je jako bitno za reći. Ključ vašega vidljivog pomlađivanja biti će kontrola razine inzulina. Inzulin mora biti na niskim razinama, a ljudski hormon rasta treba biti viši. To nam sve radi isprekidan ili povremeni post. Svakodnevno prakticirate post 16, 18, 20 ili više sati i kada jedete 1 do 2 obroka maksimalno dnevno i neka budu kvalitetni obroci. I sa tjednima i mjesecima kako budete prolazili, vidit ćete nevjerojatne blagodati na vidljivo smanjivanje bora i pomlađivanje vaše kože. Jer kao što sam rekao na početku emisije,
Vaše tijelo kad počne raditi na nečemu što se naziva ketoni i počne biti u stanju nečega što se naziva autofagija, a to je ono stanično čišćenje onih izuzetno loših stanica, a to se tek događa nakon 18. 20. sata u postu, vi ćete izgledati puno vidljivo mlađe. Još par bitnih informacija. Većina obroka značajno smanjuje nivo ljudskog hormona rasta. Što znači što više obroka dnevno jedete, sve manje ili nimalo hormona rasta u tijelu imate. Svi ovi hormoni igraju posebnu ulogu kod osoba koje se čak bave sportom ili teškim fizičkim naporima. Oni potiču rast mišića, zdrave kosti, ligamente, ubrzavaju sagorijevanje masnih naslaga, daju više energije i izdržljivosti. A sve to vam je nadohvat ruke svima vama, moji dragi pacijenti, samo ako počnete redovito primjenjivati post u svojem svakodnevnom životu. Dakle, ne postoji zdraviji način prehrane i bolji alat da vi izgledate vidljivo mlađe, ali generalno da izgledate puno zdravije, da zapravo sprečavate velike broja bolesti modernog čovjeka. Dakle, molim vas, dragi moji gledatelji, za kraj emisije, isprekidani svakodnevni post tijekom cijele godine će vas vidljivo pomlađivati. Što više jedete, što više jedete lošu hranu, što najčešće radite, imat ćete prekomjernu tjelesnu težinu, puno više nakupljanje bora, suhe kože i slično, a to ćete mi sve spriječiti isprekidanim postom. Ajde, molim vas, dragi gledatelji, ako ćete me saslušati, milioni osoba u svijetu prakticiraju povremeni post ili isprekidani post i savršeno su zdravi, izgledaju puno mlađe nego one druge osobe koje to ne prakticiraju. Dragi moji gledatelji, da li ste ikada prakticirali isprekidani post? Jeste li vi primijetili vidljive znakove pomlađivanja? Komentirajte, pišite dolje ispod video zapisa. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, postoji još puno bitnih informacija koje trebate znati o isprekidanom postu. Njih možete saznati u ovom video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite. Pratite me i dalje. Do druge emisije. Lijep i ugodan put.